Tomislav Baran. Neuzvraćena ljubav Zeke Vijeke. Zeko Vijeko već je mjesec dana išao u školu, ali nikako se nije mogao na nju naviknuti. Još gore, ma nije se mogao pomiriti s tim da svako jutro mora rano ustati i onda po rosnoj travi nježnim šapicama tapkati do drugog kraja šume gdje se nalazi škola. I ondje nekoliko sati strpljivo sjediti na školskim panjevima i učiti, i pisati, i crtati, i pjevati, joj, uf! A tako bi ljepše bilo skakutati po livadama, s leptirićima se igrati lovice, naganjati pčelice oko šarenoga cvijeća. Ili možda grickati sočne mrkvice pod nekim mirisnim grmom. A ne miran sjediti u školi. I ne smjeti ni uhom mrdnuti. Joj. Svako jutro u njegovoj kući bila je prava borba. Mama bi ga satima bezuspješno pokušavala probuditi. Hajde, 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 Zekane mamin, otvori te pospane okice. Pa bi ga mazila, pa bi ga ljubila. A on? On bi se samo okrenuo na drugu stranu, lagano pomaknuo usnice i nastavio spavati. Mama bi ga zatim gricnula za uho. Ma ništa se ne bi dogodilo. Pa bi ga čupnula za brčić. Ma opet ništa. Pa bi ga poškakljala po šapici. Ni makac. A onda bi u sobu ušao tata i viknuo. Joj, ostala je još samo jedna čokoladna mrkvica posuta jaglačevim prahom. Sad ću je ja smazati. Znao je da je Vijeko lud za čokom mrkvicama i da je zbog njih spreman sve učiniti. E, onda bi Vijeko skočio kao da je ugledao bijesnu lisicu na svom jastuku i otrčao bi do kuhinje. Mljac, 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 šnjuf, šnjuf, gdje je? A tata bi se samo prijekorno nasmijao. Ne baljalče, mali. Znači, zbog slatkiša ti nije teško ustati, a zbog škole jest. Čoko mrkvicu ćeš dobiti tek kad doručkuješ. Joj, ne opet mrkvolino. E, tako je to izgledalo svakoga jutra u kolibici obitelji Zečić. A onda, jednoga dana, na puteljku koji je vodio od Vijekine kolibe do škole, srušila su se neka stara stabla. Svi šumski đaci morali su ići drugim putem do škole, prolazeći pokraj kuća s dvorištima u kojima su živjeli ljudi. Vijeko je već prvi dan, skakućući cestom, u jednom dvorištu ugledao prizor zbog kojeg mu je srce htjelo iskočiti iz zadihanih grudi. Bila je to jedna lijepa Zečica. Vijeko je zastao ispred nje i sramežljivo joj mahnuo jednim uhom. Ona ga nije niti pogledala. Djelovala je nekako zamišljeno. Ili možda umišljeno. Vijeko se malo zacrvenio i produžio. Cijeli dan u školi je razmišljao o njoj. Na povratku doma opet je prošao kraj nje i mahnuo joj. A ona ga opet nije pogledala. Niti mu odmahnula. Gledala je nekako u daljinu, preko njega. Sutradan je, na iznenađenje roditelja, Vijeko ustao sam i prije no što mu je mama ušla u sobu, požurio se s doručkom i spremanjem, samo da opet što prije vidi tajanstvenu Zečicu. Roditelji su zjevali od čuđenja. Što li se to događa s našim Vijekom? Ovako se nikad nije ponašao. Mama, ne znam. Da mu netko nije nešto stavio u piće. Vijeko je došao pred dvorište, mahnuo Zečici, a ona ga opet nije pogledala. Ma nije se niti pomaknula. Kroz ogradu joj je dobacio svoju čoko mrkvicu, ne bi li je udobrovoljio. Jako se rastužio kad je vidio da ni to nije upalilo. Sljedećeg dana donio je glavicu kupusa, kumu je prije neki dan donio bratić Šnjofo, koji ne voli jesti kupus, a mami je slagao da ga je pojeo.
Sečica? Ma ni da brkom mrdne. Pa joj je sljedećeg dana ubacio krpenog miša kojim se mačak susjede Zlate igrao po dvorištu. Ni makac. To je potpuno obezhrabrilo i rastužilo našeg Vijeku. Ah, jadne mi mrkvice. Toliko se želim sprijateljiti sa Zečicom, a ona me ne želi ni pogledati. A kamo li mahnuti mi ili darovati mi koji smiješak? Roditelji su primijetili da se s njihovim Vijekom nešto čudno zbiva. Ali on im o tome nije htio ništa govoriti. Muče li ga problemi u školi? Ili ga možda zlostavljaju đaci iz viših razreda? Čvrsto su odlučili pomoći mu. Ali morao im je sve objasniti da znaju o čemu je riječ. I tako, na rubu suza, Vijeko je otvorio srce i sve im ispričao. Roditelji su odlučili krenuti u akciju. Sutradan su se svi troje uputili prema dvorištu problematične Zečice. Ona ih je dočekala u svome stilu. Stajala je kao kip. I upravo kad se mama spremala održati joj lekciju iz lijepog ponašanja, tata je zaustavi. Počeše se između ušiju i počne se glasno smijati. Tata! Pa prestani, tata, prestani! Tata! Pa otjerat ćeš ju! Naljutit će se i pobjeći u pseću kućicu i više neću vidjeti! A tata se smijao sve jače i jače, držeći se za trbuh. Mama se isprva čudila, ali kad je dobro protrljala oči, onda se i ona počela smijati. I još jače od tata. Mama! Tata! Pa nemojte! Pa skanite, mama! Zašto se... Joj, sine moj! Sine moj, pa ti si se zaljubio u vrtnu figuru. Molim, kakvu figuru? Pa kakvo ti je to čudno ime? Čudio se Vijeko, kako to da mama zna ime ovoj umišljenoj Zečici? Pa to ti nije prava Zečica, sine. Pa ona je vrtni ukras od plastike. Kao i ovi vrtni patuljci. I onaj labud, on je. I ove dvije gljive pokraj ograde. Ajoj, a to znači da ona nije živa. Ma ne, pa to ti je igračka, sine. To. Sad se i Vijeko počeo smijati. Ne vjerujući što mu se to događa. I odmah mu je postalo lakše oko srca kad je shvatio da on nije bio ništa kriv za tu neuzvraćenu ljubav. Idemo, sine. Idemo. Još si mlad da gubiš razum zbog ljubavi. Da, mama. Šalila se mama. Da, pitanje je dana kad će početi skakutati za pravim živim Zečicama. Nadovezao se tata. Vijeko ih je stalno putem do kolibe ušutkivao da prolaznici ne bi čuli za tu njegovu zavrzlamu. Bilo mu je važno da njegovi prijatelji za to ne saznaju. Tresla bi se cijela šuma od smijeha. Mama mu je savjetovala. Sine, svaki sljedeći put kad ti se svidi neka Zečica, prvo je natiraj da zajedno skakućete. Da se uvjeriš da je zaista živa, a ne neka lutka. Tata nije izdržao, a da se ne umiješa. Da. A kako znaš da to možda ipak neće biti neka lutka, ali na baterije, a? Joj, te Zečice su tako komplicirane. Zaključio je Vijeko i zagrizao svoju čokomrkvicu. Tomislav Baran. Neuzvraćena ljubav Zeke Vijeke. Igrali su Marija Kolb, Hrvojka Begović, Kristijan Potočki i Alen Šalinović. Glazbena urednica Franka Meštrović. Ton majstor Dubravko Robić. Redateljica Stefan Jamnicki. Urednica Meira Vindakijević. Program za djecu Hrvatskoga radija.